deveta postaja. Pada ti. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer se svojim svetim križemo duhuja u svijet. No, padnem li svakog časa što prolazi, dižući se, dolaziš mi u pomoć. Svakog časa daješ mi svoju milost. Noći osjeta, kada ne mogu osjetiti Božju blizinu i ljubav, u suhoći molitve, nazirem svoj duhovni pad. Jesam li u napasti da ne ustanem, da ne nastavim molitvu? Prestanem vjerovati, da umjesto Božje trajne prisutnosti vidim samo tamu. Ili pak, što je tama jača, sve više osjećam da me netko nosi na svojim rukama kao dijete. Smiluj nam se, Gospodine.
Amen.